Čast je pozdraviti sve vas pod nazivom tribina večera sutra. Dozvolite da kao domaćin da vas sve skupa pozdravimo ime predsjedništva gradske organizacije PUZ-a Bjelovar i u svoje osobno ime, te da vam se zahvalim na odazivu i podršci koju ste nam okazali svojim dolazkom na ovu javnu tribinu. Čast je pozdraviti predsjednika PUZ-a Hrvatske profesora Milivana Štriku. Od predsjednika PUZ-a i županijskog predsjednika gospodina Sinišu Balaš. Županijskog predsjednika Matice umirovljenika Bjelovarsko-bilogorske županije gospodina Prekat Ivana. Gradska organizacija PUZ-a Osijek na čelu sa Vladimirom Flašer, vam sam dobio Flašer. Gradska organizacija Drugo selo i Ošo na Runica. Te gospodina Antuna Rupa, predsjednika udruge blokiranih. Eto, to je to što se. Vašim odazivnom u velikom broju na ovoj javnu tribinu, mom predsjedništvu i meni dajete dodatnu motivaciju za dalje rad stranke, a i ova današnja slika ovdje u hotelu Centar pokazuje da se u Bjelovaru i u ovoj našoj lijepoj Bjelovari, te u Hrvatskoj cjelini, sa respektom mora gledati na PUZ kao stranku koja je svakim danom sve jača. Iako većinu naših umirovljenika i ostalih građana dosta politika, kako mi to kaže, političara, i kako to ulazilo ali znamo reći, svi nam kažu da dočavaju, a ništa na kraju učinu. Samo se vodi za toga tako. Ja i narod govorim, PUZ je istinska dovoljna umirovljenička politička stranka koja danas čini sve veće izborno tijelo hrvatskih glasača i predstavlja novu političku snagu u našem gradu, županiji i Hrvatskoj cjelini. I duboko sam uvjeren da će naše duže rukovodstvo PUZ-a prilikom nadolazećih parlamentarnih izbora sa dovoljnom koalicijom koju čine HDZ, PUZ, HSS, HSLS, HSPAS, ADS, ZDS i RAS učiniti sve naravno uz pomoć naših birača da se ova određena vlast smijeni te da konačno Hrvatska sa novim premijerom i novim političkim rukovodstvom nađe izlaz iz ovog začaranog kruga u kojima se gleda ova, a moramo biti realni pred Bogom i narodom i prijašnja vlast, u smislu. Na našim predstavnicima buduće vlasti je da hrvatskom narodu ispoštuju predizborno obećanje, a to je bolji život svih građana Hrvatske, u protivnom to naš narod više neće oprostiti. Predugo traje ova agonija, narod je jadan i ogorčen, ovo moram napomenuti moje kolege, hrvatski branitelji, koji su sada ovdje imenom iz Osijeka, zajedno sa mnom bio kao prvi hrvatski zdravstvenik. Sad dobro rekao. Koji sada velika većina umirovljenici i koji su podnijeli najveći teret obrane naše domovine, govorili kao prijatelj, časniku Hrvatske vojske i policije, koji sam ovdje to napomenuti kao prvi čas proveo u obrani Hrvatske države do Oluje u Hrvatskoj republici 1995. godine. Kažete, gledajte da je ovo Hrvatska za koju smo se vi bojili, da moje dijete nema posla, da moj otac ne može prodati svoj proizvod koji je teško rukom proizveo na poljoprivredi i tako dalje i tako dalje. Da ne napravim više, to se više u nijednom smislu ne smije ponoviti i ja sam duboko uvjeren da će naša domoljubna koalicija, čemu sa HDZ-om i novim premijerom, da se uvijek rukava i postepeno konačno krenuti kao i jedno svih građana Republike Hrvatske, a to je prvenstveno i strategija naše stranke PUZ-a. Toliko od mene kao domaćina, ove javne tribine, još jednom vas sve skupa pozdravljam, a sada bih zamolio našeg predsjednika županijske organizacije PUZ-a gospodina Sinišu Balaša da vam se obrati sa par riječi, a nakon toga glavnu riječ daje predsjedniku stranke gospodina Milivana Štrika. Poštovani cijeli moji prijatelji, poštovani cijeli moji umirovljenici, poštovani cijeli gosti, ja želim pozdraviti moj kolega prethodnike, zaboravio pozdraviti gospodina Pregrada, predsjednika Matice umirovljenika Bjelovarsko-bilogorske županije i gospođu Jelenu Bakarić, predsjednicu Matice umirovljenika isto Korovački. Pozdravljamo do predsjednika Dražena Štiglića, mog kolegu, jako dobro radnog kolegu. Želimo vas obratiti u par riječi. Županijska organizacija Blok umirovljenika zajedno bavi se aktualnom problematikom umirovljenika i poteškoćama sa kojima se isti susreću na terenu. S obzirom da je županija
ruralan kraj, a da kao vijećnici participiramo u pojedinim jedinicama lokalne samouprave, pa i u županijskoj skupštini uspješno rješavamo ponekad i do tada nezamislive projekte za korist umirovljenika u cijelosti, što se i očekuje od političara, a naročito koji zastupaju umirovljenike, da trebaju biti konstruktivni, transparentni, neovisni i u službi i u koaliciji sa umirovljenicima bilo koje oni boje bili. Moramo naglasiti prednosti koje imamo od strane županije za razliku od pojedinih jedinica lokalne samouprave gdje nismo prepoznati. Župan i županija, odnosi se kao partner prema umirovljenicima, jer su shvatili da smo brojna i ugrožena populacija na nivou županije. Financiranje matice umirovljenika i županijskog proračuna, pomoć u kući nemoćnim i starijim osobama, edukacija informatičke umirovljenika, programi o kojima se govorilo u predizbornoj kampanji, kombi prijevoz, pučke kuhinje, domovi umirovljenika ili pomoć u kući, neki su uspješno provedeni, a neki još i nisu, ali se nadamo da će uskoro biti, a u posljednje vrijeme zaživjeli su i socijalne trgovine, što nas posebno veseli. Županija broji oko 127.000 stanovnika, od toga imamo 27.600 umirovljenika, ili svaki četvrti stanovnik je umirovljenik, što iznosi 24% populacije. I to starosne, prijevremene invalidske i obiteljske mirovine. Matica umirovljenika na nivou županije broji oko 8.500 članova, koji koriste blagodati i naklonost županijske vlasti kroz do sada po prvi puta u povijesti osnovan odbor za umirovljenike na prijedlog, opet kažemo, BUZ-a i 500.000 kuna svake kalendarske godine rasporedi se na 25 matica, čiji su članovi upravo i naši članovi BUZ-a. Moramo se pohvaliti i rezultatima na lokalnim izborima u pojedinim gradovima gdje BUZ kao samostalan ima i do 20% naklonost ili potporu biračkog tijela u našoj županiji. Hvala vam lijepo. Evo ja ću sad najaviti našeg predsjednika, gospodina Treka, predsjednika Matice umirovljenika, da se opet riječi. Hvala lijepo. Dragi prijatelji, dame i gospodo, čast vas se pozdraviti ispred Matice umirovljenika dijela po Bjelovarskoj županiji. Siniša mi je već uzela riječ, sve je rekao. Suradnja Matice i BUZ-a je na vrlo visokom nivou. Zahvaljujući BUZ-u mi smo dobili od županije znatna materijalna sredstva, dakle BUZ se brine o umirovljenicima. Međutim, ja bih zamolio kad budu parlamentarna stranka, to će biti za koji mjesec, neka se bore i za radnike, jer ako radnik bude imao veću plaću i mi ćemo imati veće mirovine. Prema tome, pred njima je veliki zadatak, ali oni su iskusni, dobri političari i nadam se da će nas dobro voditi kroz naredno razdoblje. Još jednom, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju, zaista sam ugodno iznenađen. Ispred udruge blokiranih srdačno vas pozdravljam, kompletno ovako velikom broju. Vi svi znate da blokiranih ima u Hrvatskoj, nažalost, najviše, a njima ima i penzionera, umirovljenika, znači udruga kao takva se zalaže za rješavanje problema svih, ne samo koji su zaposleni, nego i znači, umirovljenici. A sad što će biti, to ćemo vidjeti na sljedećim, to novim izborima. Ja vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste došli u ovom broju.